Dobar dan, evo još jednog videa u kojem ću pričati o Yamaha Expansion Manageru i unosu pekova u klavijaturu. Pokazat ću vam kako se instaliraju Yamahini pekovi koji se već neko vrijeme mogu skinuti besplatno s Yamaha Music Soft Shopa. Postupak preuzimanja skidanja free pekova možete vidjeti u mom videu, a preporučam da pogledate i ona prethodna dva videa koji govore o istoj temi, o jemu i instalaciji. U njima se nalaze informacije koje morate znati da bi mogli pratiti video koji sada slijedi. Yamaha Expansion Manager ima vrlo jednostavno sučelje. S obzirom da je ovaj tek instaliran, u njemu se sada ne nalazi niti jedan pek. Jedino što sam definirao to je target instrument i tu se nalazi moj genos. Ovdje ću dodati još jednu klavijaturu, još jedan PSR S770 od mog prijatelja. Na isti ovaj način možemo dodavati još različitih instrumenata. Naime, instrument info je vrlo važan jer se u njemu nalaze sve informacije koje definiraju određeni model klavijature. Evo primjera. Kada odaberem genos, u gornjem polju vidite one vrijednosti koje se odnose na njega. Kod PSR S770 vrijednosti su drugačije. Bitno su manje jer se radi o jeftinijem modelu. Bez ovih podataka nije moguće izraditi instalacijski pek i zato je nužno dodijeliti instrument info datoteku. S druge strane, za radnje koje ću opisivati u ovom videu, klavijatura ne mora biti upaljena niti mora biti spojena na računalo. Instalacijski pek može se napraviti i bez toga. Cjelokupni proces sam podijelio u 4 faze. Prva faza je unos projekt datoteke u Yamaha Expansion Manager. Druga faza je odabir sadržaja za instalaciju, nakon toga prelazimo na stvaranje instalacijske datoteke i za kraj instaliranje u klavijaturu. Pa da krenem sa prvom fazom. Odabirem polje MyPack i odmah vidite promjenu u izgledu Yamaha Expansion Managera. U gornjem dijelu su se pojavile nove ikone. Preko ikone plus ja ću odabrati import pack i na računalu odlazim do mape u kojima se nalaze besplatni pekovi koje sam nedavno skinuo. Još jedan klik miša i on je upisan u JEM. Kao što vidite, postupak traje vrlo kratko i možete primijetiti ikonu sa slikom peka koja se pojavila u gornjem polju. Sada ću ponoviti ovaj postupak i dodat ću sljedeći pek. Vidite da datoteka ima ekstenziju CPF. Ovo je zaštićeni format i u ovom slučaju se radi o sadržaju kojeg možemo koristiti samo za genos klavijature. Nastavljam s unosom novih projekt datoteka i na taj način punim jem sa željenim sadržajem. I sada prelazim na drugu fazu u kojoj ću odabrati sadržaje koje želim staviti u klavijaturu. Moram odabrati polje u kojem se nalazi target instrument, dakle ciljani instrument, a u ovom slučaju to je genos. Sada možete primijetiti da su se promijenile ikone u gornjem dijelu Yamaha Expansion Managera, a o tome sam govorio na samom početku. Dakle, dobili smo izbornik s karakteristikama za odabrani instrument. Preko tih vrijednosti možemo kontrolirati količinu podataka koje ćemo slagati u instalacijski pek. I kao što vidite, trenutno je zauzeto samo 378 MB memorije, a u genos stane mnogo više, 3 GB. Dakle, postoje još dvije vrijednosti koje možemo pratiti u padajućem izborniku, ali njih ću za sada zanemariti jer nisu toliko bitne. Usmjerit ćemo pažnju samo na Voice Wave Size. U gornjem dijelu jema vidite ikone koje se nalaze za sve unešene pekove, a u donjem dijelu se prikazuje sadržaj označenog peka. Svi ti sadržaji su markirani, imaju aktiviranu zelenu kvačicu. To znači da će se od njih kreirati jedna instalacijska datoteka. Međutim, mi možemo izbaciti sadržaje koje ne želimo.
dovoljno je samo označiti zelenu kvačicu. Evo, tako ću ja izbaciti cjelokupan božićni pek i vidjet ćete promjenu u količini wave uzoraka. Znači, cjelokupnu instalacijsku datoteku, cjelokupni pek, sam smanjio za 70 MB. Na isti način vi možete birati pojedine sadržaje unutar jednog peka. Dakle, ovakvim odabirom u potpunosti kontroliramo veličinu instalacijske datoteke i one materijale koje će se nalaziti u njoj. I kada se već nalazim u ovom prikazu, na tren ću odabrati drugi instrument, ovaj PSR770. Kao što možete vidjeti, nema zelenih kvačica, niti ih možemo aktivirati. To je zbog toga jer su ovi pekovi koje sam unio u IEM u CPF formatu koji je kreiran samo za Genosa. Naravno, kada budem izrađivao pek za mog prijatelja, za PSR S770, u IEM ću unijeti sadržaje koje su namijenjeni samo za tu klavijaturu. Prelazim na treću fazu, to jest kreiranje instalacijske datoteke. Treba samo kliknuti na ikonu Save as pack install file i otvara se prozor s lokacijom na koji će se ona pohraniti. Ja je spremam direktno na USB stick. E, ovdje treba paziti. U ovom trenutku su mnogi početnici napravili grešku. Zašto? Automatski nam se nudi CQI forma datoteke. I ako to ne promijenimo, prvu instalaciju sigurno nećemo moći napraviti. Nama treba CPI format i njega trebamo odabrati. Mislim da je ovdje Yamaha napravila nenamjernu grešku jer se automatski nudi opcija takozvane Quick Installation File datoteke. Ona služi samo za nadogradnju već postojećeg peka, ali s njom se ne može izvršiti cjelokupna instalacija. Za kraj ove faze treba još potvrditi obavijest i na USB stiku će se stvoriti instalacijska datoteka. Stik prebacujem u klavijaturu, preko izbornika odabirem instalaciju i to je četvrta završna faza cjelokupnog postupka. U klavijaturi se sada nalazi 5 paketa spremnih za svirku. Nadam se da će ovaj video motivirati sve one koji do sada nisu unosili pekove u klavijaturu da to i učine. Yamaha je ponudila mnogo besplatnog i kvalitetnog materijala u kojem će svatko pronaći nešto za sebe. Kao što ste vidjeli, ti se pekovi nalaze u CPF formatu i ne možemo ih direktno unijeti u klavijaturu. Na sreću, postupak kreiranja instalacijske datoteke nije kompliciran, a uz to onda možemo kombinirati i više pekova zajedno. Jedini problem može nastati ako odaberemo krivi format PQI i vjerujem da su mnogi upali u ovu zamku, a onda nakon toga i odustali od posla. Vizualna razlika je u slovima koji su vrlo slični, ali radi se o nešto drugačijim datotekama. I zato ću u sljedećem videu pokazati kako se koristi i čemu služi ovaj Quick Installation File. A za sada toliko, hvala vam na gledanju i primite pozdrav od Kaspera.